Oduvijek sam znala da je Gorski kotar čudesno mjesto. Na malom području nalazi se toliko specifičnih ljepota koji ga čine jedinstvenim. Bok, ja sam Jelena, vlasnica male turističke agencije u Gorskom kotaru Links & Fox. Vodim vas po najljepšim i najpoznatijim mjestima, kao i po skrivenim kucima. Želim da prošetamo skupa mističnim stazama isprepletenim korijenjem stoljetnih stabala. Želim da doživite probijanje prvih zraka sunca kroz nježnu jutarnju maglicu, da osjetite miris dubokog podzemlja naših špilja i naravno... Želim da imate najbolje fotografije za dijeljenje na društvenim mrežama, a ja ću vam pokazati najbolja mjesta i kadrove. Zato dođite u Gorski kotar i otkrite mjesta koja su vam toliko blizu, a u njima sigurno niste bili.